Dobar dan, danas sadimo mahune, ali ovo nije običan video o sadnji mahuna, a zašto? Pogledajte u nastavku. Ono što vam moram reći je da do sada nisam uspjela nikad uzgojiti mahune u svom malom vrtu usred grada. Zašto? Zato jer ima previše nametnika i čim bi one malo izniknule, te slatke biljčice bi brzo pojeli svi nametnici i nisu imale šanse. E sad, ove godine sam odlučila imat ćemo mahune pošto poto i da preduhitrim sve te nametnike posadila sam mahune u tuljce. Tako da sam im dala ovu prvu šansu za nekakav opstanak i nadam se da će nastaviti rasti i dalje. Presadit ću ih ovdje u ovu teglu. Već sam ovdje pripremila oja sustav za zalijevanje. Stavila sam si vunenu pokrivku kako ne bi hlapila tekućina, odnosno vlaga iz tegle. Onda imam penjačicu jer ovo su visoke sorte mahuna, znači koja se nadam će se penjati skroz gore u nekakav vertikalan vrt kako bi što bolje iskoristila prostor. I nadam se da uskoro ću moći ovdje biti i da će iznad mene visiti ove dugačke mahune. Ja ću sad krenuti sa sadnjom, a uz to par korisnih informacija. Možda vam se svidi i ova ideja sadnje upravo u tuljce. Ovako, vidjet ćete da su ovdje kod mene, znači imam dvije sorte mahuna. Oba dvije su one metarske mahune, isto tako kako bi što više iskoristila mali prostor. A jedne su crvene, a druge su klasično zelene. Stavit ću vam sad i podatak o kojim sortama točno se radi. Ovako, ove tu su malo bljeđe, zato jer malo kasnim s njihovom presadbom, ali one će se lijepo oporaviti u tlu, a ove su taman, evo, u punom sjaju. Dakle, krenimo. E sad, kako će se ove mahune iz tuljaca moći presaditi u našu teglu? Malo ću je osloboditi tog tuljca. Znači on je već mokar, raspada se i ok, on bi se raspao i u samoj ovoj posudi, ali problem je u tome što mahuna želi baš širiti svoje korijenje brzo, tako da ću je ja djelomično osloboditi toga. Prvo ću izrezati ovaj tu gornji dio. Evo ga. I lagano rastvoriti i staviti našu mahunicu. Gledajte kako se već razrasao korijen. One će malo doživjeti šok od presađivanja, ali neće u ovoj tegli biti nimalo loše. Znači supstrat je pripremljen, visoko hranjiv, tako da imat će dovoljno vlage i za koji dan one su spremne nastaviti svoj rast. Ono što je zgodno, recimo kod sadnje mahuna, odnosno što trebate znati, da malo popunimo i ovaj dio dok ja sadim, je to da mahune na sebi imaju posebnu vrstu bakterija na svom korijenu koje skupljaju dušik i zapravo na taj način hrane samu mahunu. Zato mahune nećete saditi s lukom, bilo kojom vrstom luka. Ja imam ovdje teglu s lukom, ali ovdje gdje ja sada sjedim će doći tegla sa paprikom koja će biti prirodni branitelj od luka koji mahuna, odnosno te bakterije ne vole. Zašto? Zato jer luk proizvodi različite spojeve koji zapravo djeluju antibakterijski, a mi ne želimo uništiti te dobre bakterije na korijenu mahune, pa će onda ovdje stajati jedna posuda sa paprikom kao prirodni štit
između luka i mahune. Ali recimo evo ovdje imam posađen krastavac, tamo su rajčice i za njih je luk jako dobar. Iskreno nisam mislila da će sve uspjeti i mora se paziti na koju dubinu se sadi. Nikako dublje od onoga kako je mahuna bila u ovoj prvotnom svom tuljcu, jel? Znači sadimo duboko kao rajčice recimo. Lijepi isprepleteni korijen koji će sada u ovoj tegli krenuti prema oji i izvoru vlage. Evo, samo lagano unutra. Ovu nisam stavila kroz. Oprosti mi mahuno. Malo ću te provući. Evo, preživjela je. Ja se nadam da će ovo uspjeti i da ćemo uskoro imati puno mahuna koje vise sa ovog luka penjačkog. A ako i ne uspije, ja ću vas izvijestiti. Ne bih htjela da ponavljate nekakve moje greške, a i vrtlarstvo je tako. Jednostavno učite, ali evo ovo je nekakva, nazovimo, potreba što se tiče ovakvog malog vrta. Je malo više prtljanja, naravno ako imate nekakvu veliku baštu, veliki vrt, nećete se mučiti na ovaj način. Ići ćete naravno sa sadnjom u kućice. Ali uvjeti u mom vrtu su me primorali da se malo više potrudim. Osim toga ja nemam sad ovdje ne znam koliko sadnica, tako da mogu se malo pozabaviti s time i nadat se evo nekakvom prvom poštenom urodu u malom urbanom vrtu što se tiče mahuna. Evo i ove crvene. Ove dobre bakterije koje sam spominjala, koje zapravo povlače dušik iz zraka, nastanjuju se na korijenu mahune, hrane mahunu i znači omogućavaju joj dušik. Ono što vam ja preporučam je da mahune ne gnojite gnojivom koje ima u sebi veliki postotak dušika, jer ćete tada dobiti samo listove, a ne plod, što je logično, jel? Znači ona već sama sebi proizvodi taj dušik. E sada, biljčice koje će pomoći mahunama. Dragoljub, kamilica, bosiljak. Sve na neki način pomažu. Isto tako ili liječe biljku. Jedan ovdje. Može jedan i s ove strane. Tako. Iz istog razloga sam ih uzgajala posebno jer mi sve što je iz sjemena, što god da stavim u vrt, ne preživi. Znači sve moram prvo uzgojiti posebno na zaštićenom mjestu, a onda nakon toga presaditi. Tako da se nadam da će sada i mahune uspjeti na taj način. Evo i kamilice malo. Baš mi se sviđa ova pokrivka, jer točno već vidim kako će čuvati tu vlagu unutra. I ubacit ćemo i koji bosiljak. Odlično. Odlično. Sad samo još da narastu. Naravno ne smijemo zaboraviti na naš sustav zalijevanja, a to je oja. Evo je to unutra, već je pripremljena.
i punim ju kišnicom ili možete ju puniti odstalom vodom. Nikako u nju nemojte stavljati gnojivo jer će začepiti te pore od terakote i nećete imati nikakav učinak što se tiče oje. A kad gnojite biljku, gnojite ju ili preko lista, folijarno, što ću ja učiniti, evo pogotovo sa ovima koji su malo ovako bljeđe, da se što prije oporave, ili naravno direktno u zemlju. Ja sam svojima omogućila kvalitetan supstrat, gnojivo unutra koje će ih zbilja držati sada jedno duže vrijeme i ako ih nešto ne pojede, moglo bi uspjeti. Držite mi fige. Hvala vam puno na gledanju. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Evo jedno novo iskustvo saditi mahune kao presadnice. Pišite mi, zapratite Mali urbani vrt ako već niste i budite mi dobro. Pozdrav!